Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite vijesti televizije Jadran. Na početku izdvajamo važnije teme. Ministar Dario Nakić posjetio KBC Split, održao radni sastanak s upravom bolnice i županom Zlatkom Ževrnjom. HDZ-ovi kandidati u 10. izbornoj jedinici na druženju s hrvatskim braniteljima. Koalicija Pomak predstavila svoj izborni program u 10. izbornoj jedinici. U Omišu održana sjednica gradskog vijeća, usvojen polugodišnji izvještaj o gradskom proračunu. KBC Split danas je posjetio ministar zdravlja Dario Nakić, koji je održao radni sastanak s upravom bolnice i splitsko-dalmatinskim županom Zlatkom Ževrnjom. Ministar je obećao da će pronaći način da se što prije izgradi objedinjeni hitni bolnički prijem, kao i da se iznađu rješenja za obnovu praznih i nefunkcionalnih prostora u središnjoj zgradi na Firulama. Ministar zdravlja Dario Nakić sa suradnicima danas je obišao odjel za radioterapiju Klinike za onkologiju i radioterapiju, kao i prazne i nefunkcionalne prostore splitskog KBC-a. Tom prilikom se osvrnuo i na pitanje objedinjenog hitnog bolničkog prijema. Dosta nam je praznih obećanja, dosta nam je praznih priča, idemo ono što doista osiguramo, zato sredstva to idemo realizirati. Dakle, OHBP će u Splitu sigurno biti, zato su on je predviđen, zato postoji osigurana sredstva iz fondova Europske unije, a u kojoj mjeri ćemo još eventualno nešto usto dalje nadograditi, moramo vidjeti. Dodajmo ovome da jedino splitska bolnica od 5 kliničkih bolničkih centara u Hrvatskoj još uvijek nema objedinjeni hitni bolnički prijem. Investicija OHBP-a je s opremom vrijedna oko 20 milijuna eura, a njenom realizacijom trebalo bi se objediniti 16 hitnih prijema koji su do sada dislocirani od Firula do Križina. Ministar se osvrnuo i na navode da se na CT simulatoru ne mogu raditi snimanja i da će pacijenti biti ugroženi. Što se tiče CT simulatora i dodatnog zračenja, povjerenstvo za radiologiju koje je ocjenjivalo mogućnost korištenja CT-a za CT simulatora za snimanje, u kom je bio i profesor iz Splita. Jedna profesorica iz Splita kao član toga povjerenstva je na cijeloj državnoj razini rekao da nema nikakve štetnosti da se na tome zapravo mogu snimati dodatni pacijenti, i to se radi. Cijelo vrijeme se radi na pojedinim CT simulatorima i evo sad ovdje smo i sa profesorom Vrdoljakom došli do toga da nema nikakve štete. Da ćemo u Splitu imati instalirana dva CT 128, da ćemo imati i CT simulator, i nije istina da se na CT simulatoru ne mogu raditi snimanja i da će pacijenti zbog toga biti ugroženi. Dakle, to je riječ struke. Pustimo priče. Ministar se osvrnuo i na probleme splitske neurokirurgije na koje je prije godinu dana zbog neispravnosti elektroinstalacija na razvodnoj kutiji buknuo požar. No i prije toga odjel neurokirurgije bio je u jako lošem stanju. Ja mislim da ta neurokirurgija nije od jučer, nije ni od prekjučer, nije ni od prije mjesec dana, ma nije ni od prije 6 mjeseci. Da bi ravnatelj mene upoznao sa tom problematikom. Znate zašto smo došli ovdje? Pa da rješavamo te stvari. Da vidimo što možemo realno napraviti, da krenemo u rješavanje problema koje stoje. Najvažnije je reći da nikakvih problema nema, da sve funkcionira savršeno, i onda kad dođete ispod površine vidite da to baš i nije tako. Evo, zato jesmo tu. Zato jesmo i danas smo razgovarali otvoreno i po principu problema financiranja koje imaju i po još jednom magnetskoj rezonanciji koje nema u Splitu, a zapravo kad usporedite sa drugim centrima da bi bilo logično da imate još jedno i u Splitu, da se i pacijenti u Splitu mogu liječiti kvalitetno i da se liječnici u Splitu mogu osjećati kao ljudi. Dakle, važna je stvar da razgovaramo, da otvorimo, da budemo svjesni problema. I danas smo na zajedničkom sastanku naglasili vrlo važnu stvar. Splitskom KBC-om, kliničkim bolničkim centrom Split, se može i mora rukovoditi Splitom. Općenito o stanju u splitskom KBC-u, potrebi za ulaganjem u infrastrukturu i opremu, kao i o pitanjima financijskog poslovanja na zajedničkom sastanku sa ministrom Nakićem, razgovarali su splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja i ravnatelj KBC-a Split Ivo Jurić. Posebno su se osvrnili na potrebu izgradnje objedinjenog hitnog bolničkog prijema te pronalasku hitnih rješenja za nužnu obnovu praznih i nefunkcionalnih prostora u središnjoj zgradi na Firulama.
HDZ-ovi kandidati u 10. izbornoj jedinici danas su se u Splitu družili s hrvatskim braniteljima. Na druženju je bio i nositelj liste general Damir Krstičević, koji je istaknuo da su branitelji stvarali Hrvatsku, ali bili joj na raspolaganju sve do danas i da će biti do kraja svog života. Smatra i da su upravo oni sposobni obnašati neke od javnih funkcija u novoj vlasti. Minutom šutnje za sve pale branitelje i hrvatskog predsjednika dr. Franju Tuđmana započelo je druženje kandidata HDZ-a za parlamentarne izbore u 10. izbornoj jedinici sa hrvatskim braniteljima. Za mene, za Hrvatsku demokratsku zajednicu, hrvatski branitelji jesu i uvijek moraju biti kamen temeljac moderne hrvatske države. Hrvatsko društvo, buduća hrvatska vlada mora naći načina kako te ljude još više uključiti u sve društvene tijekove, kako ih potaknuti na rad, na stvaranje, jer hrvatskim braniteljima je ogromna ljubav za svoju domovinu, a mislim da u ovom trenutku je ona itekako potrebna. Da branitelje treba uključiti u sve društvene tijekove i da su sposobni preuzeti odgovornost za upravljanje određenim sustavima, smatra i umirovljeni časnik 4. gardijske brigade Miljenko Modrić. Hrvatski branitelji su, ne da su sposobni, oni su se usavršili i usposobljavali, čak i u ratu su promijenili NATO standarde, a posljednje rata znači, nastavili su sa školovanjem na prestižnim vojnim školama i civilnim školama, znači da mogu obnašati najveće funkcije. Evo pogledajte samo Ameriku, Rusiju, svi njihovi umrvljeni časnici obnašaju najviše državne funkcije. Ti ljudi imaju sposobnosti, imaju upravljačke sposobnosti i ta druga karijera u tim društvima je normalna stvar. Ta društva to potiču te su ti ljudi korisni sebi, svojim obiteljima, ali i svojoj zajednici, dodao je Krstičević. A ja ne vidim da smo mi tako bogato društvo da mi ove ljude ne trebamo. Ja ne mogu sada u ovim procesima tranzicije, događalo se što se događalo. Ja sa tim nisam zadovoljan. Ja ni u tome nisam ni sudjelovao. Ja te ljude zaista vidim kao pokretačku snagu tog novog hrvatskog zajedništva koje nam je danas potrebno. I ne vidim nikakvog razloga zašto, ali po sposobnostima, zašto neki od njih ne bi mogli biti sutra da li na razini ministarstava, da li na razini javnih poduzeća, da li na razini lokalne uprave i da se bave funkcionalnim područjem. Druženju branitelja s kandidatima HDZ-ove liste za 10. izbornu jedinicu Androm Krstulovićem Oparom, Petrom Škorićem, Blaženkom Bobanom i Damirom Krstičevićem prisustvovali su brojni branitelji i predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata. Koalicija Pomak sudjelovat će na prijevremenim parlamentarnim izborima u 10. izbornoj jedinici, a predstavljaju je 4 stranke: HSP, HČSP, Akcija za bolju Hrvatsku i Obiteljska stranka. Danas je i službeno predstavljen program koalicije, a današnji dan su izabrali jer se obilježava Europski dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima. Na listi Pomak nalazi se 14 kandidata koji predstavljaju HSP, HČSP, Akciju za bolju Hrvatsku i Obiteljsku stranku. Predstavljanje liste je započeo dugogodišnji novinar Ivica Ursić iz Obiteljske stranke, koja se prema njegovim riječima temelji na načelima kao i svaka obitelj, uzajamnost, ljubav i hijerarhija. Kaže kako je doživio ispunjenje svog životnog sna jer su se u ovoj koaliciji ujedinile dvije pravaške stranke. Ja nekako koketiram s politikom od 71. i nikako do kraja tu svoju realizirati ljubav. Živio ono što sam želio, da se dvije pravaške najjače stranke ujedine i još se pojavila to Obiteljska stranka koja me na neki način pozvala hoću li vam se pridružiti, što sam sa radošću prvi put učinio. Ja sam rekao kao poruka, neka ambicija, ja nisam čovjek koji, ja sam spreman raditi za ideju. I mislim da na ovim izborima sam čak poželio biti pri dnu liste, jer nije bitno, bitno da uđe jedan glas pravi u Sabor. Tko će to biti,
Ja mislim da je važnije da dostojno i dostojanstveno reprezentira svoje birače. Ursić kaže i kako je koalicija pametno nastala iz srca i u pravom smislu joj pristaje slogan Bog, domovina i obitelj. Ranko Topić iz HSP-a kazao je kako se država nalazi u krizi, a glavne krivce za takvo stanje pronalazi u HDZ-u, SDP-u i MOST-u. Ako ga glasači izaberu kao saborskog zastupnika, zalagat će se između ostalog za razvoj Imotske krajine. Ističe kako od 30 saborskih zastupnika iz tog kraja ni jedan nije ništa učinio za Imotsku krajinu. Imali smo 5000 zaposlenih i sve su te tvornice ugašene. Znači, a to su doprinijeli saborski zastupnici i oni koji su bili na vlasti. Oni su bili na vlasti samo radi sebe, nisu bili na vlasti radi naroda, oni koji su izabrali. Oni su bili samo na vlasti, oni koji su i radi sami sebe. Ali jednostavno to oni ne znaju. Znači, mi smo, ako budem izabran ja za u Sabor, ja ću predstavljati hrvatskog i imatskog čovjeka u Saboru. Znači, dovešću mu što mu je potreba, radna mjesta i osigurat ćemo neke uvjete koje bi trebao normalan čovjek imati. U Imotskoj jednostavno mi nemamo nikakve uvjete. Zakoni trebaju biti napravljeni za dobrobit naše države, a ne Europske unije. Dosadašnje političke opcije su pokazale kako im je važniji Brisel od Hrvatske. Spremni smo za lustraciju i stvaranje temelja za napredak Hrvatske, poručuju kandidati liste Pomak. Prvi na listi Luka Podrug iz HČSP-a poručuje biračima: pomaknite se prema sebi, prema vlastitom razumu i uzmite sudbinu u svoje ruke. Danas je u Omišu održana sjednica gradskog vijeća na kojoj se, između ostalog, razgovaralo o prometnoj problematici grada Omiša, a usvojen je i polugodišnji izvještaj o proračunu grada. Nakon uvodnog protokolarnog dijela sjednice počeli su vijećnički upiti. Za većinu postavljenih pitanja vijećnici su zahtijevali pisane odgovore, tako da bi sljedeća sjednica gradskog vijeća, kada će se dostavljeni odgovori komentirati, trebala biti posebno zanimljiva. Ipak vrijedi izdvojiti pitanje vijećnika Miljenka Vukasovića, kojeg je zanimala odluka o broju koncesija ležaljki na omiškim plažama. Naime, on tvrdi kako mu se velik broj građana tuži upravo na napučenost ležaljki i manjak slobodnog mjesta na plaži. Istog je vijećnika zanimao sadržaj razgovora između gradonačelnika Omiša i zamjenika ministra zaštite okoliša, i to na temu kanjona rijeke Cetine, kojim grad Omiš ne upravlja, već javno društvo. Dok je vijećnicu Sanju Ilić zanimalo zašto na uređenoj šetnici do lukobrana i dalje prometu u motori, koji svojom vožnjom dovode u opasnost šetače. A onda je zaiskrilo između vijećnika Ivana Škaričića i Ivana Barišića. Oni su se međusobno optužili za laganje vezano uz mjesto prebivališta i vojnu invalidninu. A sve je počelo Škaričićevom prozivkom aktualne gradske uprave da je privatne automobile koristila u službene svrhe, te pritom naplaćivala visoke naknade, a osvrnuo se i na to koliko troše u ovom mandatu. Gledajte, automobile u privatne svrhe nije niko koristio za službene, to je jedno je sigurno od strane nas. Dakle, brojke na prošlom vijeću su jasno pokazale ko je koliko potrošio i ko je koliko izbio kuna, da tako kažem, iz gradskog proračuna na račun prijevoza. Dakle, naša odluka je donesena da se koristi 1,2 kune po kilometru, a gospodin Škarić je koristio 2 kune po kilometru, ali njemu je najbitnije da on kaže da je sve po zakonu. Tako da, ovdje je pitanje morala i da li je to bilo potrebno ako drugi djelatnici koji su koristili putnu kartu, odnosno cijenu putne karte, zašto je on nije koristio cijenu putne karte, nego je koristio mogućnost da mu se plaća 2 kune po kilometru, s tim da on nije živio po građu, nego je živio u postrani, a bio je prijavljen u pograđu. Nastalu raspravu komentirao i predsjednik gradskog vijeća dr. Zvonko Močić, koji je istaknuo kako su zapravo obojica vijećnika radila po zakonu, samo je razlika bila u načinu rada, a dodao je kako su žustre rasprave dio svakog gradskog vijeća. To vam mislim da su to samo ako malo mačevanja koje naš redovni dekor svuda ovdje, tako da ne, to nije vredno kako komentar. Svaki ima svoj način gledanja na stvar. Tu očito nije bilo neke nezakonitosti. Samo jedan drugačiji način rada, po meni je ovaj drugi način bolji trenutnih gradskih vlasti, ali to je mačevanje kao uvijek.
Jedna od zanimljivijih točaka dnevnog reda bila je prometna problematika grada Omiša. Naime, omiški dužnosnici posljednjih su mjeseci pokušali dogovoriti sastanak s predstavnicima Hrvatskih cesta kako bi se postiglo zajedničko konstruktivno rješenje ovog problema i kako bi se smanjili prometni čepovi koji muče Omiš. No sastanak se do sjednice nije realizirao, pa su se svi vijećnici dogovorili da ovoj točki nema smisla niti raspravljati dok se ne ugovori sastanak. Moje mišljenje je da je za Omiš ovog trena najpotrebnija donja obilaznica koja bi rasteretila samo središte grada Omiša, pretvorila ga u šetnicu. Ona je šest puta jeftinija u izvedbi, sigurno će biti puno je brže napravljena i ona je nama dohvatljiva u godinu dvije dana ako se odluči u tom pravcu ići. I dobit ćemo gradsko središte bez vozila, to je jedan nemjerljiv dobitak. A koji su onda sad daljnji koraci? Pa daljnji koraci su da se održi sastanak, jedan ozbiljni sastanak i da se dovede ljude iz Hrvatskih cesta na gradsko vijeće da obrazlože planove koji su u tijeku. Mi kao gradska uprava smo predložili još jedno rješenje koje je rješenje lokalnog problema, dakle izmještanja same prometnice, državne prometnice magistrale koje iz centra grada, jer to je nezabilježeno, još ne znam gdje da državna prometnica prolazi po sred centra grada. Znači mi smo ostali još jedini grad u Dalmaciji, odnosno na cijeloj obali, da kroz cijeli grad, kroz centar grada prolazi prometnica glavna, državna, tako da je to zaista jedan veliki problem koji se treba što hitnije riješiti. Mislim da smo nakon svih gradova u Hrvatskoj, od ne znam Slavonije, Rijeke i Zadra, ne znam ko sve nije svoje probleme riješio, evo vidimo da je Trogir gradi most da bi riješio svoje probleme, mislim da smo konačno i mi došli na red da se taj problem riješi. A potom je na red stiglo izvješće o prvih 6 mjeseci proračuna grada Omiša. Prodajom autobusnog kolodvora grad Omiš prvih pola godine završava s pozitivnom bilancom. U plusu je naime skoro 9 milijuna kuna. Financije grada su stabilizirane, projekti idu dalje, dakle ulaže se u infrastrukturu, dvorana je praktički završena. Imamo još samo dovršiti prometnicu koja se završava oko dvorane, to očekujemo sljedećih mjesec dana, možda i ranije da bude gotovo. Počela je izgradnja vodoopskrbe gore u Novim Selima, dakle sekundarna mreža se gradi, rok završetka je neki konac godine, dakle do konca godine. Gradit ćemo još prometnicu Ribnjak Istok, to je dakle uz novu crkvu na Priku. Završava se i groblje, gradsko groblje, vrtić Kučić je završen, u četvrtak imamo svečano otvaranje. S radom započinje 1.9. Isto tako vrtić Ribnjak započinju radovi sada početkom 9. mjeseca. Malo je bilo za plus 4. I zato prvo kad se raspada o stanju proračuna, pa kao jednom plusu, to je uvijek dobro. Prigovori su mogu biti mali, sitni, ovako, onako, različiti izračuni, ali plus je plus i to je jako, jako dobro, pogotovo što je taj plus došao nakon jednog vala investicija gdje su potrošena značajna sredstva, ali opet ostao plus i ja sam zato dao Bogu da bude svaki ovakav izvještaj. U narednom razdoblju sljedit će još projektiranje plaže Brzojed koja će se proširiti kako bi spremno dočekala novu sezonu. Za kraj sjednice na rasporedu se našla i rasprava o radu gradonačelnika za razdoblje od siječnja do lipnja ove godine. Većina vijećnika odbila je tu raspravu iz razloga jer gradonačelnik Kovačić na njoj nije bio prisutan. On se naime ispričao neodgodivim obvezama. Četverogodišnji plan izgradnje i rekonstrukcije 15 srednjodalmatinskih luka ukupne vrijednosti oko 200 milijuna kuna koje su prije 2 godine predstavile Splitsko-dalmatinska županija i Županijska lučka uprava ostvario je polovinu predviđenih ambicioznih planova. Riječ je o velikom i ambicioznom projektu izgradnje i rekonstrukcije 15 kapitalnih objekata u lukama Srednje Dalmacije, vrijednog oko 200 milijuna kuna, za kojega je planirana realizacija u okviru 4 godine, točnije u period od prošle 2015. pa sve do 2018. godine. Za realizaciju jednog takvog najznačajnijeg ulaganja u pomorsku infrastrukturu Splitsko-dalmatinske županije, Županijska lučka uprava dignula je kredit težak 70 milijuna kuna, kojem je jamac sama Splitsko-dalmatinska županija. A ove godine, kazao je Domagoj Marojević, ravnatelj Županijske lučke uprave, dobili su i 6,7 milijuna kuna potpore i od Ministarstva pomorstva. Mi smo sa 7 projekata koje smo od 15 koje smo najavili 2014. godine, 7 projekata smo već realizirali, od tih 6 je završeno, a gradilište u Trogiru
se nastavlja svojim, tijekom svom dinamikom i tokom ljeta i predviđen je završetak radova u Trogiru u drugom mjesecu 2017. Već smo za jesen ugovorili radove na izgradnji nove luke u Pučićima na Braču i također za 10 dana očekujemo i građevinsku dozvolu u gradu Hvaru, tako da bi i sa projektom izgradnje luke u Hvaru započeli u 10. mjesecu. Županijska lučka uprava, kazao je Marojević, na godišnjoj razini ima između 20 i 22 milijuna vlastitih sredstava. Od 6 završenih projekata i 7. u tijeku, Marojević je istaknuo neke i ispričao kako je točno išla dinamika radova. Završili smo projekt izgradnje luke u Supetru na Braču. Riječ je o 204 metara operativne obale sa ukupno 4700 kvadrata kamenoblagačkih radova. Ti radovi završili su 1.7. Na jesen imamo još jedan dio produbljenja uvale, ali glavnina radova je završena. Također smo i pri kraju sa završetkom radova u luci u Starom gradu. Ukupno 550 metara obalnog pojasa smo rekonstruirali i dogradili. Dobili smo novih 50 nautičkih vezova. Uredili preko 100 komunalnih vezova za domicilno stanovništvo. U Jelsi smo završili sa prvom fazom dogradnje operativne obale, 100 metara operativne obale. Također u Jelsi su u tijeku radovi na sanaciji katamaranskog pristaništa i na izgradnji novog katamaranskog pristaništa sa pripadajućom plažom koji su započeti prošle godine, a Županijska lučka uprava planira ih dovršiti do iduće godine. U Makarskoj je isto tako završen lukobran dug 220 metara. Time su zatvorili i stavili u funkciju kompletan dio luke koji do sada nije bio u uporabi i s time bi trebali dobiti preko 100 nautičkih vezova. Od svih za lučku upravu je najvažniji projekt izgradnje prve i nove trajektne luke u Trogiru. Riječ je o trajektnoj luci uz luke Drvenik i Sučuraj koje planiramo započeti 2017. godine. Luka u Trogiru je nama prioritetan projekt. Riječ je o investiciji visokoj 18 milijuna kuna. S tim rješavamo problem linije Trogir, Drvenik, Veli Drvenik, Mali, pa mogu reći za sigurno sljedećih 50 godina. Dobijamo novu modernu luku. Uz to Marojević je najavio i među najvažnijim izgradnju luke u krilu Jesenice pored Splita, koji je po njemu važan i za gospodarstvo Srednje Dalmacije. Naime, domicilna je to luka za 110 brodara koji svojim brodovima obavljaju gospodarsku djelatnost, koja je jedna od najznačajnijih grana u pomorskom turizmu, kako je istaknuo Marojević i dodao kako čim dobiju građevinsku dozvolu kreću sa realizacijom samih radova. U Hrvatskoj još nedostaje oko 16.000 nautičkih vezova, a ove nove luke upravo bi trebale donijeti i nova radna mjesta. Ne samo, kako je Marojević naglasio, u osnovnoj djelatnosti privezu, odvezu i naplati lučkih pristojbi, nego u svim sekundarnim djelatnostima od ugostiteljstva do svih drugih oblika turizma. Blanka Vlašić jučer se iz Rija vratila u svoj rodni Split. U zračnoj luci Blanku su dočekali obitelji i prijatelji, a ona je s ponosom pokazivala svoju olimpijsku medalju koju je osvojila nakon iznimno teškog razdoblja ozljeda, boli i operacije. Medalje oko vrata mame Venere i suze radosnice. Za Blanku Vlašić, koja je do sada u karijeri osvajala brojne medalje, ova je ipak posebna. Stigla je nakon iznimno teškog razdoblja ozljede Ahilove tetive, nastupala je pod blokadom i sad prije skoka osjećala užasne bolove. Prema vlastitom priznanju u Rio je otišla kao outsider. Druga olimpijska medalja, bronca s preskočenih 197 cm, stoga za nju ima zlatan sjaj. Pitali su me na kako gledam na ovu medalju odmah u mix zoni i ona mi se najmanje izgleda kao atletska medalja zato što je za sebe uključuje najmanje natjecanja i najmanje baš onih specifičnih treninga koji su svojstveni mojoj disciplini. Puno više ona skriva iza sebe ovih drugih stvari i zato je gledam kao značku časti, nešto, recimo nekakav orden koji bi dobija vojnik koji se vratija s bojišta. Eto, na taj način gledam ovu medalju. Blanka s ovom prilikom zahvalila svim svojim suradnicima, obitelji, prijateljima, a još jednom ponovila koliko joj je vjera značila u trenucima prije nastupa. Istaknula je i da nije bila ni svjesna svog rezultata. Vi možete govoriti šta hoćete, misli šta hoćete kad vam ja kažem, ali ovo sad što ću reći, ali znam da je ovo čisti Božji dar i nezasluženi Božji dar i ja sam lako mogla završiti peta, nisam ni znala da sam treća. Ja uopće nisam strepila nad skokom od Šanti zato što sam znala, mislila sam da sam peta. Tako kad je bilo na semaforu ono da sam treća, to je ko da mi je neko baš da dar u ruke, a ja znam ko je to bija. Tako da,
i bez ove medalje ja sam izuzetno zahvalna njemu na svim ovim danima što me uopće doveo u Riju, tako da ovo je samo šlag na torti, ta medalja, ali ona definitivno nije cilj mojih molitava, nego ja sam samo molila za hrabrost i za snagu da izdržim te jako teške okolnosti. Za Blankin skok i njegove tehničke pojedinosti bio je zadužen njen trener Bojan Marinović, koji je s nama podijelio svoje viđenje odlaska u Rio. Nakon 17 godina što radim s njom, nakon 17 godina skoka uvis njezine karijere skakačke, prvi put da smo otišli na jedno natjecanje ovako veliko, ali da ama baš ništa nismo znali. To ne znači biti potpuni outsider, ali to ono znači može biti i najbolje i najgore. Desilo se izvanredno, stvarno i bolje od očekivanoga. Okolnosti su bile takve da ona, ovo što je rekla na kraju preskonferencije, ona je došla mene pitati i pitala koja sam. Ona stvarno nije znala koja je plasirana u tom trenutku. Ja govorim, treća si, dobre. Blanku su osim prijatelja, rodbine i navijača dočekali dužnosnici Splitsko-dalmatinske županije. Pročelnik Tomislav Đonlić i zamjenik župana Luka Brčić Blanki su od srca čestitali, a osim cvijeća najavili su i nagradu koju će joj dodijeliti županija. Najprije veselimo se Blanki do uspjehu, znamo koju je kalvariju prolazila u proteklo razdoblje i zato smo svi sretni zbog nje, a uvijek, evo, i njezini uspjeh je svi u nas, jer se svi na neki način solidariziramo sa njezinim uspjehom. Meni je zadovoljstvo, evo, što u ime Splitsko-dalmatinske županije nisam po prvi put ovdje na dočeku. Bilo je dosta puta kada nas je Blanka uveseljavala i bila je sad jedna mala pauza zbog ovih ozljeda i veselimo se itekako. Jutro smo također primili Tončija Stipanovića u Splitsko-dalmatinsku županiju. Ja se nadam da ćemo uskoro primiti i Blanku Vlašć i tada jasno uručiti i prigodne poklone. Ponos nije skrivao ni Blankin otac, njezin dugogodišnji glavni trener i najveći oslonac na natjecanjima. Iako je Blanka nastupala u bolovima i ozlijeđena, Joško Vlašić je kazao kako unatoč tome njezinim sportskim suparnicama ni najmanje nije bilo svejedno kad se ona pojavila na borilištu. Blanka je u Rio otišla kao zdravstveni outsider. Ona je uvijek opasan takmac za svoje suprivalke i čim se pojavi na borilište, nikome nije od njih lako. Znači, oni kad su vidjeli tamo Blanku, pola njih, oni su imali puno bolje rezultate sad nego što su tu pokazali. Međutim, nije lako Blanku imati na borilište. Znači, jednostavno, to je jedan psihološki moment koji nikome nije lako od njih. To je zasigurno nešto na što se uvijek može računati. A mnogi se sad pitaju koji su Blankini sljedeći planovi. Ova je medalja i uspjeh očiti znak da se Blanku još ne može otpisati. Kad se slegnu dojmovi, ona će se prvo dobro odmoriti, a onda prionuti na posao, odnosno koncentrirati se na potpuno izlječenje. Ono što je sigurno jeste da sebe vidi i na olimpijadi u Tokiju 2020. godine. Ako moram odlazit, ako me već tirate, onda radije ne bi otišla ono dok me boli. Tako da mislim da ipak to će biti moja odluka i ja ću odrediti vrijeme kad osjetim da je vrijeme, a mislim da će mi on to vrlo jasno poručiti kad to bude. Za sada još uvijek želim, još uvijek volim i to je moj posao kao i svači drugi. To vam je kao da nekome kažete da da otkaz. Mislim, nije to baš tako lako dati otkaz. Ono, dajte vi otkaz. Da. Tako da idemo dalje i još uvijek ima nekih medalja i medaljica koje bi se mogle osvojiti. Blanka, jača nego ikad, s novom olimpijskom medaljom oko vrata, spremna je očito za sve nove izazove. Jer onda, kada vas skoro svi otpišu i okrenu vam leđa, najviše se vidi koliko ste stvarno jaki. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na važnije teme. Ministar Dario Nakić posjetio KBC Split, održao radni sastanak s upravom bolnice i županom Zlatkom Ževrnjom. HDZ-ovi kandidati u 10. izbornoj jedinici na druženju s hrvatskim braniteljima. Koalicija Pomak predstavila svoj izborni program u 10. izbornoj jedinici. U Omišu održana sjednica gradskog vijeća, usvojen polugodišnji izvještaj o gradskom proračunu. Poštovani gledatelji, toliko u vijestima. Ostanite i dalje uz program Televizije Jadran.